Vladimir Miholjević, od prije poznati biciklista, a danas čovjek koji je odradio pet ogromnih eventa u Hrvatskoj u zadnjih 5 godina. Tako je, kako bi ljudi rekli Tour of Croatia, a danas Cro Race. Pred nama je veliki izazov, Istria 300. Daj nam ti nešto reci o tome. Radi se o utrci koja će biti organizirana za sve zaljubljenike u biciklizam, ne samo profesionalce, a opet prilika da će amateri podijeliti cestu taj dan zajedno sa profesionalcima. Oprosti, samo da te pitam, što su tu amateri? Evo, to nas zanima i naše čitatelje. Pa, amateri smo ti i ja, ne? U ovom trenutku. Sigurno smo mi amateri. Ti znači, ja smo amateri. Znači, procijenjeno možemo reći da bi i ja mogao sudjelovati na takvom. Tako je, ne? Pa ne, ti ćeš sudjelovati. Apsolutno, ja, ako me ti si me uvjerio sam. Tako je, ne? Ono što je lijepo, znači, zašto Istrija 300, ne? Zašto nije Istrija 160, zašto nije nešto? 300 je jedan zaista respektabilan mitski broj kojeg neko želi vidjeti na svom ciklomasteru, kako ga zovemo, ili bilo kojem jednom uređaju koji mjeri kretanje biciklom. I malo profesionalnih biciklista, odnosno puno profesionalnih biciklista, završi svoju karijeru bez da ga ikad vidjelo i do tako. Smatramo da je to jedan izazov gdje će ljudi testirati svoju mentalnu i fizičku sposobnost, gdje će slomiti neke svoje psihološke barijere i na određeni način se identificirati sa uspjehom da su završili taj event. A mi kao organizatori dali smo si u zadatak da svim tim ljudima koji prihvate taj izazov osiguramo kraljevski tretman, tretman kao da su profesionalci na Tour de France ili bilo kojoj drugoj najvećoj utrci, znači potpuno zatvorene ceste, jasno obilježene, s time da ima uvijek mogućnosti za uzmak, odnosno za odgađanje dosega brojke 300. Ne pripremamo samo utrku, ne. Šta, to je bilo prejednostavno. Naravno. Znači, pripremamo 4-dnevno događanje u gradu Poreču, u hotelskoj kući Valamar. Znači, četvrtak i petak su rezervirani za predavanje renomiranih stručnjaka u mentalnom treningu, nutricionizmu, u periodizaciji biciklističkog treninga kroz sezonu za amatere i profesionalce. Sve to vode treneri, službeni treneri koji su trenutno pod aktualnim angažmanima u World Tour ekipama. Dobro, reci mi, prijave za te radionice i predavanja se vrše u trenutku kada se prijavljuješ i za utrku? Ako ste se predregistrirali, vi imate, znači svi imaju povlašteni status ostvariti do 12.12. Znači u 6 dana uplatiti startninu i da automatski dobivaju pravo ulaska na sve ove sadržaje. Nakon 12.12. cijena startnine raste na 75 eura, ali opet svi koji nastupaju na Istri 300 dobivaju voucher za povoljniju cijenu smještaja, 30% popusta na cijenu smještaja, i to ne samo za sebe, nego i za sve pratitelje koji oni navedu da su u njihovoj grupi. A i imaju pravo sudjelovanja na tim predavanjima. Tako. Što mislim da je važno, jer ako dolaze napredni rekreativci, tako, siguran sam da će biti veliki interes za takvim stvarima. Pa da, ono što je bitno za napomenuti, znači mi smo se zaustavili, znači odredili smo maksimalni broj natjecatelja sudionika za prvu godinu 1000. S time da, zašto smo to napravili? Potencijal je puno veći, sposobno se kontrolira puno veći broj, međutim, to ostavljamo za jednu budućnost. U ovom trenutku nam je najbitnije svima pružiti premium proizvod. Reci mi, kako vam teku predprijave, ako smijemo znati? Pa u ovom trenutku smo na 900, znači to je ono, još 100 do kraja, ne? Sad ćemo vidjeti da li će se taj predprijave reflektirati i kao u konačnici. Kako stojite sa nacionalnostima koje sve prijavljaju? 24 države, vodeći Austrijanci, drugi Njemci, treći Slovenci, četvrti Hrvati, peti Italijani. Ima i nas, hvala. Ima i nas. Mi, kod nas nije važno da nas ima puno, nego da smo najbolji. Pa mi znamo da smo najbolji, šta? Mi smo se genetski izmiješali, tako, to ne može. Zaboravio sam spomenuti još to, mi, ti si zapravo jedini čovjek koji je doveo Eurosport u Hrvatsku sa svojim projektom Tour of Croatia, odnosno Cro Race. Pa dobro, ja sam mislio da će spomenuti, uspio sam vozio 13 Grand Tourova. To ali svi da znamo, ali ovo možda ne znaju svi. Pa da, znači Eurosport je 5. godinu za redom pratio naš biciklički nacionalni tur, kako se sam rekao, 4 izdanja pod imenom Tour of Croatia, 5. izdanje pod imenom Cro Race. Recimo na Eurosportu smo ove godine imali 40 sati programa, od toga 12 sati live-a i ostalo sažeci i ostali formati. Ali ne samo Eurosport, ne, mislim, taj projekt je stvarno napravio puno dobroga, znači u ovoj godini, u ovom izdanju 5.
397 sati televizijskog sadržaja distribuirano u 190 država svijeta. Ne? Kakva je situacija u natjecateljskom biciklizmu? Pa za sada je nažalost loša. Ne? Znači, loša je situacija u smislu nemamo mladih, nemamo masovnog, ajmo reći, masovne brige o klincima u jednom značajnijem broju. I manje više se sve svodi na klince, odnosno na obiteljske projekte. Ne? Upravo zadatak ovih projekata i CrowRace-a i Istrije 300 je da otvori na određeni način oči i lokalnoj zajednici i komercijalnim sponzorima. Mi smo ove godine pokrenuli Kids CrowRace u želji da ih u narednim godinama povezujemo u svakoj destinaciji s lokalnim klubovima i regrutiramo headhuntamo talentirane klince i usmjeravamo u biciklizam, a preko marketinške vrijednosti projekta usmjeravamo dio sredstava u razvoju i omasovljenje natjecateljskog biciklizma. I to ne samo road, znači mountain bike i road je isto, pa vidimo da se kasnije oni izmrđaju u određenoj fazi gdje jedni pređu u druge i nađu se i na kraju krajeva, svi smo već odavno rekli da promocija države, najbolja promocija države je kroz sportaše i sportska događanja. Naravno, to nam je i dokazano na kraju krajeva. Da. Uglavnom, evo još bi samo istaknuo našim biciklistima, cestovnim svim, nemojte se bojati, možete i vi, čovjek nam je rekao, vjerujmo mu na riječ, dođite u što većem broju, nemojmo da smo mi na četvrtom mjestu. A mountain bikeri stavite sliku gume i dođite i vi.